koja je postojala i na koju povjerenstvo nije imalo primjedbi. Dakle, tome dovodi u jednu zbunjujuću situaciju. Izvolite dalje. Kud ih je poveo? Recite to da svi čuju. Mislim da je bilo final Ligi prvaka. I ko je igrao? Francuski predsjednik vlade vodi svoja dva sina na utakmicu Lige prvaka u kojoj igraju Barcelona i Juventus. Španjolski klub, italijanski klub i ide predsjednik francuske vlade to gledati na račun poreznih obveznika. Prostite, pa to se ne može uspoređivati. I prvi to stvarno uopće zbog čega je vladin u zdravu. Ne, ne, ali ne možete uspoređivati kruške i jabuke. Ovdje sam išao na poziv UEFA kao predstavnik Republike Hrvatske koja igra utakmicu na Europskom prvenstvu. Francuski premijer ide na utakmicu Lige prvaka u kojem igraju španjolski i italijanski klub. Kakve to ima dvoje veze? Dakle, tamo se očito radi o nekoj zlouporabi. Tako da sam ja otišao gledat, ne znam, Real i Borussia Dortmund sa vladinim zrakoplovom. A to ne bi bilo u redu i naravno da bi me trebalo onda osuditi. A da dovedem to onda do potpuno. Ajde. Gospodine dragi, zato što je išao uvijek jedan član obitelji i to se do sada toleriralo. Ja nisam eksperimentirao sa drugim članom obitelji. Ne znam da li je neko nekad vodio možda i suprugu i dijete. To bi trebalo vidjeti kroz arhivu, ali ja sam se držao dosadašnje prakse. I molim vas, ako je ta praksa bila neupitna 2022. na svjetskom prvenstvu u Katru i niko to nije dovodio u pitanje, niti povjerenstvo, temeljem toga što povjerenstvo nije tada reagiralo, u svojoj najavi da idem u Berlin, stavio sam da sa mnom ide i moj mlađi sin. Dakle, uvjeren da činim nešto što je u skladu s pravilima. Pa da sam imao nekakve zadnje namjere, onda bi to skrivao. Nisam imao, jer sam se držao onog što je bila praksa. Razumijete me? Dakle, da je bilo nešto sporno, da mi je neko rekao to nije u redu, da je povjerenstvo reagiralo 2022. dalo naputke. Inače, povjerenstvo vam je dalo naputke 2018. godine. I to sam išao malo proučiti. Znate, ste gledali to. I šta kaže? Da paze dužnosnici da ne primaju darove neke sa strane i upućuju dužnosnike da ako imaju poziv, da to nije onda kršenje protokola i kršenje pravila povjerenstva i sukoba interesa. Da. Dakle, postoje oni koji su definirani kao korisnici. I tu piše Ured predsjednika vlade, Ured predsjednika republike, Hrvatski sabor i ostali korisnici kojima se odobri let od strane predsjednika vlade i predstojnika vladina ureda. Dakle, sve vam je toliko čisto i jasno da ja zaista ne razumijem koji su motivi i razlozi da je povjerenstvo pokrenulo, odnosno ne pokrenulo, nego za sada samo otvorilo postupak protiv mene, a nije otvorilo postupak protiv drugih. Moje mišljenje da ne treba otvarati postupak protiv tih drugih, ali ako je otvoren protiv mene, onda mora i protiv njih. To je logika. Troškove noćenja za sina sam platio sam. Dakle, meni pripada soba u kojoj smo bili. Razliku, nadoknadu za korištenje sina, to je doručak, ne znam, i onaj fi i tako dalje, sam platio sam. Imam račun kod sebe. Nisam dobio još nikakve informacije oko toga. Ja sam samo najavio i zadužio tajnicu plenarne sjednice da vidi sa potpredsjednicima da li je netko zainteresiran eventualno predsjedati i ako ima zastupnika koji žele sudjelovati u radu, da se nastavi sa radom. Međutim, za sada se nisu javili kandidati, tako da ćemo napraviti stanku. Ali nemojmo sad biti licemjeri, svi gledaju utakmicu i mislim da to što nećemo sat i pol, odnosno sat i 45 minuta raditi, neće značajno utjecati na rad Hrvatskog sabora. Gdje ćete li sutra gledati utakmicu? Sutra ću i gledati kod kuće, u miru. Hoćete li sutra
Pa nisam uopće razmišljao o tome. Dakle, ići ću onako kako će ići i drugi. Vidjet ćemo sada šta će se događati na utakmici kada igra Italija, Hrvatska sa Italijom, sutra sa Albanijom. Vidjet ćemo kako će se postaviti drugi dužnosnici u ovim situacijama. Ali isto tako, jako bitna stvar, ako ste vidjeli priopćenje HNS-a nakon našeg dolaska, njima je drago da je državni vrh uz hrvatsku nogometnu reprezentaciju. Oni nisu rekli, niti su se ogradili, niti im to smeta. Ja mislim da je vrlo normalno da hrvatski političari i hrvatski državni vrh prati i podržava hrvatsku nogometnu reprezentaciju. Sada ne ispadne kao neka demagogija, ali ja to iskreno mislim. Ta nogometna reprezentacija daleko je iznad samo sporta. Ona je jedan čimbenik identifikacije hrvatskih ljudi, simbol zajedništva. U Berlinu je bilo, ne znam, 100.000 Hrvata. S mnogima od njih smo se i susreli tada. I to nadilazi uobičajeni sport, jer smo kao mala nacija u samom vrhu svjetskog nogometa. Dakle, očito su Hrvati na to ponosni. I ja mislim da to mi kao politika moramo isto tako priznati i zajedno sa ljudima bodriti i podržavati reprezentaciju. Ja vidim što je tu sporno. Ne znam da li će itko ići, nisam se raspitivao. Znači manje atraktivno? Pa nije pitanje manje atraktivno, nego ovo je bio vikend, bila je subota, ovo je sada radni dan. Ne znam kakve su obaveze predsjednika vlade, predsjednika republike. Predsjednik republike je najavio, koliko sam čuo, da će ići u ponedjeljak na utakmicu sa Italijom. Mislim da je u tom priopćenju spomenuta i supruga. Dakle, ne želim nikoga sada, dakle, da ne mislite da sad ja nešto prebacujem na druge. Ali isto se ponašao čovjek u skladu i najavio u skladu s dosadašnjom praksom. Dobro, vladi će sutra Neković, ako je plan da odlaska u subotu bila da državni vrh predstavlja državu, tamo je vodi vatren, vada će neko i sutra ići iz vlade ili sabora. Što vi sad želite, podržati nas da idemo ponovo tamo, da onda povjerenstvo opet otvori predmet preksutra. Ma šalim se. Nemojte se ljutiti, šalim se, nego vam kažem, vidite kako je situacija. Kad idemo, nije dobro, kad ne idemo, nije dobro. Dakle, postupit ćemo onako kako mislimo da treba. Gledajte, idu mnogi ministri, mnogi saborski zastupnici u vlastitim aranžmanima, tako da možda će netko od ovih ministara koji su bili u službenom zrakoplovu na neku drugu utakmicu otići privatno. Ali tu je nešto, ipak postoji neka razlika između pozicije predsjednika vlade, države i sabora, nego što je to pozicija ostalih naših ministara. Drugačiji je tretman i osobna odluka, kako ko želi. Dakle, dosadašnja praksa je da članovi obitelji idu. To nisu samo utakmice. Članovi obitelji idu i u nekim drugim situacijama. Dakle, nekad idu kao pozvane osobe, a nekad ih državni dužnosnik vodi sa sobom i ja kad vodim suprugu, a nije pozvana, tada plaćam njene troškove. I troškove puta i troškove smještaja. Kada je pozvana kao moja supruga, tada je situacija drugačija. Ovo je bila jedna situacija u kojoj nisu zvali člana obitelji, ali je dosadašnja praksa bila takva da članovi obitelji idu. I povjerenstvo, to vam ponavljam, povjerenstvo nije reagiralo. Da je povjerenstvo dalo neke naputke i smjernice, onda bih ja možda drugačije postupio. Ali sam se držao onoga što je bila dosadašnja praksa, a što povjerenstvo nije dovodilo u pitanje. I zato postavljam ja pitanje. Kako je moguće da otvarate postupak protiv predsjednika sabora, a isto ne činite protiv drugih visokih dužnosnika koji su postupali na isti način prije? Hoće li biti sankcija za gospodina Jenkača?
ne znam, vidio sam što se je dogodilo, osuđujem naravno svako nasilje, ne znam okolnosti, ne znam što je dovelo do toga da dođe do uporabe fizičke sile. To je u nadležnosti prvo naravno županijske organizacije, u ovom trenutku nisam imao ni vremena, niti sam razgovarao s bilo kim iz državnog vrha da bi se to, iz stranačkog vrha kako ćemo postupiti. Ali naravno moram osuđujem nasilje, nije dobro to što se dogodilo. Juče je stranka rekla da je to pitanje za županijsku razinu, yeah. Ali zašto je recimo Jenkač pitanje za županijsku razinu, a župan Tomašević je bio pitanje i za premijera i sve vas i vrha? Župan Tomašević je bio pitanje zato što se na razini županijske organizacije tada nije dogodilo ono što se trebalo dogoditi. I onda se to diže, naravno, na razinu države. Dobro, i gospodin Stričak iz Italije, Varaždinske organizacije, isto imao problema sukob u kafiću, pa isto nije bila nikakva sankcija. Pa dobro, nisu bile, koliko sam shvatio, okolnosti iste. Mislim da je župan Stričak tada bio napadnut, ako se ne varam, i da je dobio i on udarac. Ali sad pitate me o nečem što nemam dovoljno informacije, tako da baš ne mogu se precizno osuditi. Dobro, ok, ali radi štetu ta situacija sa gospodinom Jenkačem, stranačke štete? A pa takve situacije uvijek, kada se dogode nisu dobre, kada neko od visokih stranačkih dužnosnika bude u takvoj situaciji koja je povezana i s fizičkim nasiljem, naravno da se to loše vidi. Pa radimo uvijek da takve slučajeve označimo i kada za to postoje razlozi da se onda sankcioniraju.